Svetkovina Svete Stošije, zaštitnice Zadarske nadbiskupije i naslovnice Zadarske katedrale, zaključena je sinoć svečanom koncelebracijom koju je u Zadarskoj prvostolnici predvodio Zadarski nadbiskup Želimir Puljić. Sveta Stošija spaljena je na lomači na Božić 304. godine u Srijemskoj Mitrovici. Ona je rođenjem Rimljanka, a štovanjem Zadranka. Stošijine moći od 9. stoljeća nalaze se u mramornom sarkofagu u pokrenjoj lađi Zadarske katedrale. Ona se već na ovome svijetu proslavila osobitim djelima ljubavi prema siromasima, utamničenima i prema svima koji su oskudjevali. A u stvaranju te civilizacije ljubavi Stošija je dala veliki obol i pokazala primjer. Misnu nakanu ovogodišnje svetkovine nadbiskup Puljić osobito je namijenio za sve stradale i pogođene potresom na području Zagreba Sisačke biskupije. Lijepo je stoga bilo osjetiti ovih dana kako ljudi ne stoje prekriženih ruku i slušaju samo vijesti, već traže načina kako pomoći i biti pri ruci onima koji su u nevolji. Želimo naime nasljedovati našu svetu zaštitnicu koja je pomagala utamničene, njegovala bolesne i bodrila kod klonule. Pazila na njih kao na zjenicu oka, kako pišu životopisi, hrabrila ih i tješila kako izmoreni i iscrpljeni ne bi klonuli. Što ti znaš o Svetoj Stošiji? Da se zapalili na lomač, da je, kad joj je umra muž, da je svo svoje bogatstvo podijelila siromašnima. Na taj datum, na dan Svete Stošije, je priznata naša draga domovina. Ali evo, baš sam danas bila u mislima sa cijelom našom domovinom, sa tim događajima koji su se nama dogodili i domovinski naš rat, a evo i ovaj rat kako ga sada na jedan način isto možemo doživljavati sa svim ovim vrijednostima koji su danas apsolutno zgažene. Ovo je veliki dan jer imamo jednu ogromnu ženu, hrabru, koja je usprkos svemu voljela Krista. Evo, i to je meni jedan poziv kao ženi, kao majci, da se ne bojim sa Bogom, sa ovakvom zaštitnicom. Stvarno vas nema čega biti strah. Vidi se da svjetlo tinja i da svjetlo sjaji, a to je apsolutno naša zaštitnica Sveta Stošija.